Raste pritisak na potpredsjednicu komisije Dubravku Šuicu, samo 10 dana prije saslušanja u Europskom parlamentu. I to zbog sastanaka s lobistima koje nije prijavila. Je li nešto skrivala i ima li potporu čelnih ljudi Europske vlade? Ana Mlinarić. Jučerašnji sastanak s Međunarodnom organizacijom nevladinih udruga Dubravka Šuica doznajemo uredno je prijavila. Budući da neke sastanke nije, petoro zastupnika zelenih pisalo je Ursuli von der Leyen. Kada se povredi kodeks, moraju ići sankcije. To je sljedeći korak. Naprosto ako hoćemo se držati vladavine prava, i to je ono što smo mi sada tražili u njenu šeficu, da joj da neku vrstu sankcija. Šuica danas pred kamere ne želi. Iz komisije priznaju sastanci s YouTube-om i Europskom udrugom koja promiče demokraciju na lokalnim razinama nisu bili prijavljeni. Both followed last minute meetings requests and had not been published due to a clerical mistake. This was a regrettable oversight and mistake by the cabinet. At the same time, as you can see from the public references to these meetings, events and encounters on the same day, there was no intention to hide anything from the public. A iz komisije su demantirali njemački tjednik Der Spiegel, koji tvrdi da Šuica nije prijavila čak 19 susreta. Povjerenici i zastupnici sastanke moraju prijavljivati kako bi se spriječio utjecaj lobističkih grupa. Prvo treba vidjeti da li su ti lobisti imali konkretnu korist od tih sastanaka. Da li je kolegica Šuica nešto isporučila njima? Mogu reći ja kao novi zastupnik, koliko sam već sad izložen različitim interesnim lobija. Vidim koliko ljudi traži sastanke. Tu treba biti jako oprezan. Komisija je Šuicu morala braniti prije nekoliko tjedana nakon što se otkrilo da je više od ostalih povjerenika putovala kući. Koje točno zadatke povjerenica za demografiju i demokraciju odrađivala na primjerice hodočašću sa ženama HDZ-a ili pak festi Svetog Vlaha, nije pojasnila. Mi smo političke osobe i odlučujemo sami na koji ćemo način trošiti naša sredstva koja su nam dodijeljena. Dakle, nemam potrebe dalje obrazlagati. U smislu političkog morala bi li onda bilo moralnije da ste to sami platili? Odgovorila sam na to pitanje. Dok sada o novom problemu šuti, za 10 dana u Briselu morat će odgovarati na pitanja zastupnika. Svakako je, evo rekao bi, neizvjesna situacija. Do sada smo vidjeli da u svakom sastavu nove komisije nekoliko povjerenika otpadne. Iz HDZ-a danas pred kamere nitko nije htio. Reakcija komisije koja ju brani pokazuje da iznenađenja ipak ne bi trebalo biti. Šuica bi demografiju u novoj europskoj vladi trebala zamijeniti Bliskim istokom.